je li ispravno zaklati životinju s nijetom za ozdravljenje bolesnika jedno lijepo interesantno pitanje da li znači čovjek kada se razboli da li je propisano da li je ispravno da čovjek kaže da tamo negdje zakoljite neki kurban i podijelite Znači, eh, jednostavno podijelite sadaku, podijelite taj kurban, ne bi li Allah Jošanu, zbog tog našeg dobrog djela koji ste uradili eh, izliječio naših bolesnika. U pogledu toga postoji jedan hadis, eh, u pogledu tog hadisa postoji razilaženje kod islamskog učinjaka da li je on vjerodostan ili nije, gdje Allah u kaže da u mardakum sadaka liječite vi svoje bolesnike sadakom liječite vi svoje bolesnike sadakom i određen dio učenjaka je i prihvatio rad po ovom hadisu i čak su spomenuli i komentare da nekada razlog određenih bolesti može biti određen grijeh koji je insan uradio. Pa kada insan udjeli sadaku, kada zakolje kurban, on je uradio dobro djelo koje potiskuje grijehe koji su urađeni, a samim time kada se potisnu grijesi, i nestaju bolesti koje su uzrokovale, uzrokovane bine određenim grijesima. Znači, određen broj učenjaka je tako povezao stvari zašto se kaže liječite svoje bolesnike sadakom. Kažu, kada čovjek udjeli sadaku, ne uradio dobro djelo. Dobra djela potiskuju, brišu grijehe koje je čovjek uradio. A nekada može se desiti da čovjek boluje zbog određenog grijeha kojeg je uradio. Pa na taj način kada se udjeli sadaka, uradi se dobro djelo, to dobro djelo potisni grije koji možda bio razlogom bolesti određen. Tako da Allah najbolje zna, inša bizna nema ništa sporno u tome da čovjek kada se razboli, izdvoji svog imetka dio, imetka i kaže da se podijeli na njegovo ime ili čak i da se zakoli životinja pa da se izreže i sjeće i da se kao vica dake podijeli onima koji su potrebni.